zatvorena vrata. Ko se oženi od Šandanovića, taj ima mnogo rođaka. Tako je mislio inženjer Milan Šeparević na stanici u Stalaću, čekajući da mu kondukter otključa kupe druge klase. Staje u hodniku na kraju vagona. Vagon do njegovog bio je vagon treći klasi, to starinskog tipa, sa prostranom otvorenom platformom na kraju. Kroz staklo na vratima svoga vagona, on je mogao da vidi i kad bi glasovi porasli da čuje šta se dešava na toj platformi na kojoj se nalazilo sedam do osam putnika koji su tesno sabijeni stajali ili sedeli na svojim nevidljivim koferima. Ta šarolika grupa koja se našla na platformi pretrpanog voza zbila se kao što to biva u našim vozovima u jedno društvo, koje se nudilo jelom i pićem, zasipalo šalama i dosetkama i diskutovalo o svemu i svačemu, kao što u drugom svetu mogu samo bliski i dobro poznati ljudi. U sredini te grupe inženjer je video sleđa visokog mladog čoveka u tesnom, kratkom i izgužvanom kaputu sa isto tako tesnim i smiješno okruglim šeširom na glavi. Ne može dobro da ga sagleda, ali sve mu se čini da je to Predrak, rođak njegove žene. Mladice se šaljivo prepire sa nekim postarijim čovjekom koji sedi na svom koferu u uglu, u kome se vidi samo crn nabijen šešir, delić velikog nosa i kraj sivog dugačkog brka. Po pojedinim rečima i iskidanim delovima rečenice koji se gube u lupi točkova Razabire se da se Čičica žali na ovo mutno vreme, a da Visoki Mladić i dve rumene devojke okreću stvarno šalu. S vremena na vreme graja porasti i smeh pokrije sve ostale šumove. Inženjer je zamišljeno posmatrao taj narod koji nalazi snage da se šali i smeje čak i u ovoj opštoj atmosferi straha, brige i potištenosti krajem Augusta, 1941. godine. Kondukter je stigao do ključa kupe, ali inženjer je ostao još malo posmatrujući i slušajući svet sa platforme. Na jednom zaokretu iskre i dim iz lokomotive zasuše celu grupu. Čiča se zakašlja, devojke pociknuša, visoki mladić skide za trenutak crne naočari, zakrenu se u stranu i protra oči. Tek tada inženjer zaista pozadio njemu svog rođaka po ženi, predraga i naglo se povuče u kupe. Sedeo je hoće i mislio, ne, nije se prevario, to je predrag, pastorak njegove svastike jelene. Ta starija sestra njegove žene, lepa, mlada i školovana devojka, udala se pre desetak godina neočekivano za trgovca, Bogatog, ali posterijeg i jednostavnog čovjeka, budovce. Trgovac je imao iz prvog braka već odraslog sina, gimnazistu bistrog i oštroumnog mladića sa kojim je inženjer volao da razgovara. Zvao se Predrag. Docnije, na univerzitetu, on se istakao u pokretu napredne omladine. Jedan put je ih zbog toga. Završio je prava pred sam rad, ali i sa rođacima u poslije vreme redko se viđao i još ređe razgovarao. U aprilu mjesecu ove godine mobilisan je i više se nije vratio kući. Jelena je govorila da je, kako su čuli, odveden u zarobljeništvo. Vladić se mnogo izmenio. Pustio je brkove i nosio crne naočari, na sebi imao tesno, tuđe odelo, ali nema sumnje da je to on mislio je inženjer. Kuda ide? sa kakvim ciljem. I šta traži to je šarolikoj grupi putnika na platformi vagona treće klase. Trebalo bi da mu se javi, Da, ali možda njega prati policija i vjerojatno da li njemu samom ne bi bilo prijetno da ga neko ovdje pozna. Bolje ovako, misli inženjer. A negdje duboko u sebi osjećao je da nije bolje, da čak nije nekako ni dobro ni lepo. Od toga je samo raslo njegovo nezadovoljstvo samim sobom i svim oko sebe u ovoj nesrećnoj, porobljenoj zemlji, ali to nezadovoljstvo nije imalo snage da ga pomakne s mesta. Možda mu se samo pričinilo. Glas je njegov, ali držanje je izmenjeno. Možda ipak nije on. Ponovio sam sebi nemoćno. Možda sam se prevario. Neću želim ništa govoriti o ovome. I oči čvrsto, sada je mislio samo na ženu, na njenu porodicu, na svoj brak. Da, prevario sam se. To se već nije odnosilo na mladića sa crnim naočarima, nego na brak sam. To je brak kakvih ima dosta. Siromašan mlad inženjer iz porodice koja se je zlopatila i zaduživala dok je njega školovala, darovit iznad proseka, ambiciozan i željan života i njegovih dobara, koja onima kojih živo žele izgledaju uvek veća nego što su. On se, kao toliki njegovi vršnjaci u svojoj 27. godini, našao na raskrsnici. Da gradi svoj život, sam svojim rukama, ili da se dobro oženi i da skrati put i olakša sebi napor. Djevojka koju je upoznao u Veslačkom klubu na Savi bila je zdravo i bistro stvorenje, upisana bez ikakve nužde, bez mnogo ubeđenja na filozofski fakultet. Otac je bio preduzimač i rentijer Šandanović. Sitan i čutljiv čovjek, on je sa 40 godina veštim kupovanjem i preprodavanjem kuće zemljišta od Pečalbara, zidarskog majstora, postao više nego imućan, jedan od onih skromnih i povučenih, ali solidnih bogataša dva sina je školovo, tri kćeri, od kojih je svaka nosila po veliku kuću i siguran miraz u gotovu, dobro je udao. Ostala je ova najmlađa sa mirazom koji nije ništa manji i sa mogućnošću da bira muža prema sebi i svom mirazu. Izabrala je Šeparovića i postigla da on izabere nju. Nije se brzo ni lako rešio na tu ženitbu. Savjetovao se i sa dvojicom najbližih prijatelja. Prvi, njegov kolega u ministarstvu saobraćaja, inače ljubitelj umetnosti i esteta, govorio mu ovako. Ništa se ne premišljaj. U ovoj varoš čovjek tvojih godina i tvoga položaja treba da proda što skuplje može to malo čapre. Uzimaj devojku. Startovat će sa položaja na koji bi svojim radom i drugačijom ženitbom došao u najboljim slučaju za 10-12 godina. Drugi prijatelj, asistent na tehničkom fakultetu i malo osobenjak, savjetovao ga je protivno. Šeparović ga je naročito izveo na dužu šetnju, čak u košutnik da bi ga upitao za savjet. Ti ćeš učiniti što si naumio, odgovorio prijatelj posle kraćeg razmišljenja, ali kad si me već upitao, onda da ti kažem da to nije put za tebe. On samo izgleda lakši, a za ljude kao što si ti, ispada na kraju skuplji i teži. Prodat ćeš se za male pare i za njih kupiti ono što ne valja i što ti nikako ne treba. Pokazujući rukom na čudno lepu modrikastu varoš ispod sebe, on dodade. Kad bi te i takve šandanovske porodične sreće u istinu davale ono što obećavaju, pre braka, ono dole bi se zvalo raj zemaljski, ali ne daju i ono se i dalje zove samo Beograd. Poslušao je prvog, a posle godine dana braka poče sve češće da misli na drugog. Za nepone četiri godine došle dvoje dece. Deca su bila velika radost i briga, a žena i sve ono što je išlo uz nju, teret koji niti se može nositi ni odbaciti. On o tome teretu nikom ne govori ni u sebi, ne nalazi za njega imena, ali kad god se ovako osami, i sklopi oči, on ga vidi u celosti i osjeća da je teži nego što je bio jučer. Kad se vrati u Beograd, nije ženi rekao ništa o svom susretu vozu. Prošle su tri nedelje, možda i četiri toga vremena, kada su i nepoznati ljudi po beogradskim ulicama hvatali jedan drugom pogled, tražeći svuda i u svemu objašnjenja za ono što se dešava oko njih. Te večeri se zadržao nešto u varoši i došao je kući svega desetak minuta pre osam sati, to jest pre policijskog časa. Žena je bila uplašena i zlovoljna. Prekorela ga je što stiže tako u posljednji minut i baca je u brigu. Žalila se na zamorenost jer ih je devojka pre dva dana napustila, a bedinerka pomaže samo pre podne. U tišini okupiranog grada i nevesele septembarske večeri čula se zloguka piska lokomotive sa stanice. Inženjer je oprao ruke, obišao decu i upravo su se spremali da sednu za večeru kad na vratima stana zazvoni zvono. Jao nemci ciknu žena prigušeno sklopivši ruke. Inženjer je samo rukom dade znak da bude mirna i usiljavajući se da i sam izgleda prirodno i mirno, priđe i otključa. Nisu bili nemci. Bio je predrag. Sasvim pristojno, gotovo elegantno deven, bez crnih naočara, ali sa brčićima. Bez mnogo pozdravljanja i uvoda, on im reče da se izvinjava, ali je prisiljen da ih zamoli da prenoći kod njih. Žena se pomače sevnu očima na muža i htede nešto da kaže, ali mladi čovjek uze inženjera i lako podruku ga odvede u udubljeni širok prozor u dnu trpezarije. Govorio je tiho i bio je kratak. Tamo gdje je trebalo da prenoci, pokazalo se nezgodno. Nije zgodno ni ovako upasti rođacim u kuću, ali kad čovjek nema izbora. Mladić je govorio stvarno, gotovo poslovno. Ne treba da se boje. Nije mu policija na tragu, ali bi mu bilo nemogućno da sada, posle policijskog časa, a bez Ausweisa, ide i traži neko drugo konačište. Stanove koji nisu sumnjivi policija obilazi redko, a i kad najđe, ne pretresa ih. On će još razmisliti i sve će učiniti da rizik za njih bude što manji. Najkasnije u pet sati izjutra napustit će stanu. Hteo da kaže još nešto, ali žena nije izdržala i prišla im je naglo. Dahtala je, širila ruke i govorila isprekidano. — Pego, znaš, imamo vrlo nezgodnog nastavnika, vrlo, i tu gore ima i nekih sumnjivih studenata, šta li su? Zbog njih motre na kuću i mi ne bismo mogli nikog primiti, a da ne prijavimo, znaš kako, ja imam decu i molim te... Pusti dano, nas dvojca ćemo sve urediti, prekide muž postiđen. Žena se nije dala zaustaviti, podigla je glas i nije više zaobilazila u govoru, ni tražila reči. Otvoreno rekla da nije lepo, ni pravo, da ih dovodi u takav položaj, da svak za sebe radi i za sebe odgovara, da ona nema pravo da izlaže život svoje dece i najposle neka ide gde hoće, ali ovde prenoćiti ne može. Može svaki čas pokušava da prekine njen govor, kada su oboje učutali, mladić je rekao prosto. E ja vidite, moram da ostanem ovdje. Nemam za sada kut i ne mogu i neću da izađem. Nastalo je neprijatno čutanje. Žena je bila poražena. Lepim rečima i sa pokretima muž je uspeo da je odvede u dečju sobu. Vratio se posle desetak minuta i nastavio razgovor s Mladićem koji se raspitivao o svim stanarima kuće, o nastojniku, koji nije bio nimalo nezgodan, naprotiv, o sporednom stepeništu koje prolazi pored kuhinje, o sporednim izlazima i ključevima. Ponuđen jeo je malo, ali brzo, dok je inženjer žvakao kao mrtvim ustima. Poslije su otišli da razgledaju kuhinju i devojačku sobu u kojoj će predrag spavati. Vratili su se i jedno vreme ćuteći stajali u trpezariji. Tada je Mladić izjavio da je umoran i da želi da legne. Još jednom je rekao da veruje da će se sve dobro svršiti i da zbog njega neće imati velikih neprilika. Inženjer kao da je htio na rastaku još nešto da kaže, već je i zaustio i učinio pokret rukom, ali je onda je odjednom učutao, okrenuo se i otišao. Bilo je tek devet sati kada se inženjer našao sa ženom uspavaći sobi Šta je? Šta misliš? Dočekala ga je ona uznemirano. Svuci se pa lezi. Žena je počela da se slači, ali u polovini je stala. Slušaj, mile, ovo ovako pusti da razmislim ja. Nastavila je da se slači, navukla je dukačku svilenu spavačicu, ali nije legla nego je prelazila uz nemiran od prozora do vrata, postavljajući kratka pitanja i sipajući reči i uzvike, lomeći ruke, da se u tami čulo kako je pucketaju zglobovi u prstima. On je želao da malo odahne, da mirno razmisli. Stani, smiri se, čekaj malo, neću da čekam, neću da se smirim. I zaista se nije smirivala, neprestano se kretala, i neprestano je odpočinjala razgovor čas molećivo, čas jetko i uzbuđeno. Sa njom, kao da se kretalo i sve ostalo u sobi, sprječavalo ga da se pribere. U sobi je bilo tamno, prozori su bili otvoreni, a drvene roletne na njima spuštene. Između letvica ostaje razmak kroz koji je prolazio vazduh, ali i svetlost sa ulice. Te dve roletne bacale su u sobu svoju fantastično izduženu senku. Čitav čilim od svetlih i tamnih pruga koje su se prostirale po širokom bračnom krevetu, po protivnom zidu, po dvokrilom ormanu i sve do polovine plafona. I kako je na ulici preko puta slab noćni vetar njihao električnu lampu, tako se i svetlost te rebraste šare lagano kretala. Od toga je čovjek imao utisak da se i soba i cela kuća nišu kao brod koji plovi. Sve oko njega kao ukleto, pokrenuto i uznemireno. Ipak nastoji da se sredi i da razmišlja o svom položaju, o svojim mogućnostima. Recimo, pojavi se patrola, nemci ili specijalna policija. Ko sve stane ovdje? On će im odgovoriti. Mile, molim te lezi i ostavim me za trenutak na miru. Neću da te ostaju. ovo je užasno, ovo je skandal. Ti praviš skandal, ja a ti, ti si bez srca, hoćeš da upropastiš i decu i mene? Žena se zagrcno od suza i gneva i tek docinje dodade. I sebe i dano budi pametna. Svaka njegova opomena dražila je ženu još više. Ustumarana po sobi, ona je siktala nekim novim glasom neke nove reči, reči bez maske, gole reči, činjenice, reči udarce. Nikad takve reči nije čuo od nje i nikad ne bi pomislio da ih ona zna. Oni su izgleda ležali u njoj kao naslijeđeno porodično oružje koje se redko samo u krajnjoj noždi upotrebljava. Najposle ipak legla. Savladale su je više suze i umor nego njegovo nagovaranje, ali mira nije bilo u sebi. Šeparović je osjećao kako mu krv bije u ručnim zglobovima i slepočnicama i u istom ritmom poigrava i madrac pod njim. Velika prugasta senka, roletni na zidu, ne miruje ni za trenutak. Kako da se čovjek sabere i smisli nešto? A osjeća da žena ne spava i da se svakog trenutka može dići i nastaviti sa kuknjom. I to mu smeta da hladno misli. Odnekud se javi pitanje, Šta bi u ovom položaju radio onaj prijatelj sa tehničkog fakulteta koga, od se ženio, vrlo redko viđa? Odbaci to pitanje i nastavi opet svoju misao. Recimo, pojavi se patrola. Pita, ko živi u kući? I on će hladnokrvno da odgovori, ja, sa porodicom. I oni će pregledati legitimacije i... Mile, mile, vikala je prigušeno, ali oštro. Video je kako se, kao neka zverka iz zamke, ispetljava iz svoje duge spavačice nekim bržim i neprirodnim pokretima nogu, a u istom trenu već je stajala pored njega. Mile! Glas je bio dublji, suzan, ali tvrd, kao kod ljudi koji govore tešku, ali dobro smisljenu stvar. Mile, ako ti nećeš da mu kažeš da ide, ja ću telefonirati policiji i kazati da se kod nas nalazi takav i takav čovjek. I gotovo. Ja svoju decu... Inženjer skoči uplašen i nesvesno je odgurnul, ne jako, ali neprijateljski. Bez dodire i reči, ustremljeni inženjer je gonio ženu pred sobom. Idući na traške, ona je uzmicala kao da je vetrom nošena. Tako su došli do vrata deči sobe. Ona ih laktom otvori, a čovjek je ugoro u sobu, napipa ključ, kao da ga je malo čas ostavio vratima i dva put ga okrenu. Ostao je još trenutak kre vrata, iza kojih je žena šapatom vikala njegovo ime. Teturajući se, ode u predsoblje. Upali svetlost, pogleda na niskom stoliću telefon kao da ga sada prvi put vidi. Vrata na trpezariji bila su sada zatvorena isto kao i vrata na hodniku koji vodi u kuhinju. Stajao je jedno vrijeme na svet osvetljenog hola kao uhvaćen trepčići od svetlosti. Osjećao je potrebu da vidi živa čoveka, da ode do mladiće koji spava u devojačkoj sobi, da razgovara sa njim i da sada on od njega zatraži pomoći i saveta, ali je osjećao isto tako koliko bi neumisno bilo buditi čovjeka u tom položaju i koliko besmisleno. Pognute glave, ali sigurnim korakom vrati se opet u spavaću sobu. U mraku, prošarana senkama, osjeti studenu jezu i pade popreko po niskom, širokom bračnom krevetu. Tako je ležao sa dlanovima na licu, ostudno i nepomičan, a budan kao da nikad neće zaspati. Po njemu je po belini kreveta ležala isprugana senka kao pokrivač. Iza zatvorenih vrata na dečijoj sobi nije bilo glasa, ni šuma.